glasine koje se šire u svezi vanzemaljaca, koji su navodno došli sa drugih zvijezda, su hotimične laži. Budući nijedno ljudsko biće neće nikada biti sposobno dokazati da je ono razgovaralo sa takvim navodnim stanovnicima zvijezda. Krug onih koji potvrđuju takve privide neće nikada uključivati duhovno prosvjetljene ljude, budući su oni apsolutni sluge mojeg protivnika, koje on može koristiti za njegove svrhe. Uvijek pod uvjetom da se to ne tiče zemaljskih pokusnih objekata koji se mogu vidjeti od strane svakoga, koji će onda, međutim, biti prikazani kao izvanzemaljski objekti od strane neprosvjetljenih ljudi ili od strane ljudi porobljenih od strane mojeg protivnika. Opet i iznova ja naglašavam da nema kontakta između pojedinačnih zvijezda i da zato postoji dobar razlog.